Dakle, to se može govoriti da to nije bilo direktno integrirano u kapitalistički način proizvodnje. Međutim, ono što se dogodilo, onoga trenutka kada su te države zbog specifičnih okolnosti bile prisiljene dozvoliti uvoz poljoprivrednih proizvoda iz zapadnog svijeta, dakle postoji već puno efikasniji, produktivniji agrobiznis i gdje dobrim dijelom da su ti proizvodi prodavani po, dakle gdje su države subvencionirale još izvoz, pa su negdje poljoprivredni proizvodi prodavani po čak 20% proizvodne cijene. Posljedica toga je bilo da su ta gospodarstva uništena, direktno uništena djelovanjem kapitalizma. Ono što se dogodilo su ti onda ljudi bili prisiljeni bježati i emigrirati u gradove u nadi da će dobiti tamo nekakav posao, jer više nisu mogli konkurirati moćnim multinacionalkama i agrobiznisu. I zemlja koja je ostala de facto napuštena, onda se dijelom kupuje i da bi se na njoj od strane isto velikih kompanija i onda da bi služila za proizvodnju cash crops, dakle uzgoja vrlo specifičnog tipa proizvoda, recimo soje ili nečega što se onda izvozi jer postoji potražnja, dakle za profit opet. Tu se postoji, dakle, što se tiče, da li oni, mislim, postoji tu određeni antagonizam između tih, i to je osnovna, ajmo reći da je to, ako gledamo povijesnu tendenciju, to jest povijesna tendencija, da se sve više smanjuje broj ljudi koji žive na taj predkapitalistički, predmoderni način, unutar parametra predmodernog načina proizvodnje, a da sve više ljudi je zbog pritiska, zbog povijesne logike razvoja kapitalizma prisiljeno napustiti to. I to postoji vrlo jasne studije, mislim, to je kao tendencija. Mislim da se čak, da se približavamo godini kada će prvi put urbano stanovništvo svijeta, ne znam, mislim to mogu provjeriti. Da, znam te podatak, ali pitanje je... Ne, mislim, ovdje se radi o elementarnim stvarima, što odlikuje određeni način proizvodnje. Dakle, ako je u nekoj državi postoji kapitalizam, to ne znači nužno da su sve geografske zone i sva populacija da je potpuno integrirana. Postoji ta tendencija prema integraciji. To svakako. Dobro, naravno, mislim, u povijesnom smislu su ti isto načini proizvodnje su postojali, pa su onda, ne znam kako se kapitalizam razvijao, naravno morao zamijeniti feudalizam i tako neka feudalna način proizvodnje, pa su onda to bila te u povijesti buržoaske revolucije, nizozemska, engleska, francuska i tako dalje, gdje su zapravo dolazili na ovaj ili na onaj način različito u različitim zemljama, negdje to je bilo 20. stoljeća, išlo vrlo polako na različite načine, dakle gdje polako jedan novi sustav proizvodnje koji je onda efikasniji, produktivniji i tako dalje, smenjuje stari sustav proizvodnje, konkretno ovdje recimo kapitalizam, feudalizam i tako dalje. Dakle, to je vrlo dinamično i nikad nije tako da je tako jednostavno postoji samo jedan način proizvodnje i da to ništa drugo tu. Jače ali čekaj Andreja, ima i drugo pitanje. Uz vremensku dimenziju i uz način proizvodnje u kojem je novac ishodište i cilj, a roba samo sredstvo, ja ne bih rekla da, zapravo zanima me je li taj sustav možda prije u prošlosti, znači taj način proizvodnje bio održiv, zato što je bio manji broj ljudi koji su mogli biti vlasnici na sredstvima proizvodnju. Koji sustav? Recimo, na primjeru Sumera, Indije, indijske dolinske civilizacije, starog Rima i Grčke, gdje se definitivno ne može reći da se tamo radilo da bi se zaradilo za sebe ili samo za hranu, za nekakve primarne potrebe, nego su definitivno bili užasno razvijeni ti trgovački kanali i kojima se između ostalog na kraju kultura, bla bla bla. Ali zanima me, je li taj sustav bio održiv iz dva razloga, zato što, pod broj 1, zato što su vlasništvo na sredstvima za proizvodnju bilo koncentrirano u broju malih ruku, a drugo, zato što je zapravo taj rad koji je bio potreban da se to vlasništvo održi, bio besplatan, zato što je bilo robovlasništvo ili nešto drugo. Pa ne znaš što znači održiv, pa očito se nisu održali, mislim. Što je sebe održivo vječno? Pa, ne mislim da se nisu održivi. Održivi su bili zato što nisu propali sami od sebe, nego su propali pod
plana. Znači, to je sad taj jedan... Pa ne znam da se dužno sve, ok, pa mislim, ok, pa mislim ono što je distinktivno u kapitalističkom načinu proizvodnje je, dakle ono što smo rekli, postoje, ako ćemo tu govoriti o feudalizmu, o nekom obliku gdje imaš aristokracije i onda neko spaja višak, dakle imaš tu onda razliku, a to su isto, mislim, klasna društva. I postoje su vrlo jasne razlike između direktnih proizvođača i onih koji su prisvajali, recimo, višak vrijednosti, mislim, koji su prisvajali određeni višak proizvoda. Ima se to je bilo ono što Marks govori, recimo, ono što razlikuje kapitalizam od feudalizma ili bilo kojeg drugog oblika klasnog društva, je da je u svim drugim, u prethodnim klasnim društvima bilo vrlo, da je način eksploatacije bio otvoren i nasilan. Dakle, u feudalizmu imao si naoružanog feudalca, koji doslovno fizičkom silom te prisiljavao da daješ određeni danak. I ti si znao da se moraš ili toliko svoje žetve njemu dati, ili on bio vlasnik zemlje, pa si bio dužan plaćati najam, ili, mislim, pravo korištenje, kako bi to išlo, ili si morao obrađivati njegovu zemlju toliko i toliko dana u godinu, ili kako je to već, mislim, to je povijesno varirao. Ali je bilo vrlo jasno, dakle, tu se eksploatacija nije mogla sakriti, u tom smislu da je počivila na direktnoj prinudi, vojnoj ili dakle, nasilnoj ili političkoj. Ono što je razlika kod kapitalizma, ono što je potpuno distinktivni moment u kapitalizmu je da eksploatacija nije na taj način razvidna. Svaki radnik de facto je, kako je Marks rekao, dvostruko slobodan. S jedne strane je slobodan od sredstava za proizvodnju, a s druge je slobodan da prodaje svoj rad, da bi preživljavao. I de facto ispada da su to sve dobrovoljni odnosi. On je slobodan, on po pravnom i političkom smislu je slobodan na način na koji kmet nije bio. Kmet je bio vezan u svoju zemlju, bio je fiksno određeno od dana koji mora plaćati, njegova prava su bila u tom smislu bitno uža. U kapitalizmu to dakle, nije tako, ali ono gdje se prisile izvršavaju upravo zbog toga što je radnik ili proleter odvojen od sredstava za proizvodnju i da bi preživljavao, on mora prodavati svoj rad, a to će uvijek činiti, a da bi ga kapitalist kupio, dakle da bi on bio koristan, da bi on vršio funkciju onoga koji će stvoriti višak vrijednosti i zatvoriti, dakle, uspješno ciklus novac, roba-novac, on mora imati, to je unaprijed strukturno zadano. On će biti eksploatiran, dakle to ne znači da on mora živjeti u bijedi, da mora biti bičevan ili nešto na taj način. Nego naprosto on će biti manje plaćen za svoj rad nego što proizvodi vrijednost. Mislim, to je ono, do toga ćemo doći kasnije, kasnije pogleda. Dakle, sve, kao što sam rekao na početku, ako pojavit će se 1000 tih pitanja, 1000 puta ćemo morati skakati naprijed, i onda se vraćati, dakle, vrludati tim konceptima, jer zapravo, jer će slika u cjelini dobiti smisla tek zapravo kada se shvati stvar u cjelini u totalu. Što to točno implicira, na koji način je to, mislim, Marks objašnjavao koja je specifičnost eksploatacije, na koji način je ona sprovedena u kapitalizmu, to ćemo, eto, pokušati sam ukratko reći u ovim crtama, ali do toga ćemo vjerujem doći kasnije. A što se tiče, dakle, održivosti, mislim, zapravo ne znam, određeni način proizvodnje se, mislim, povijesno održi, pa onda nestane. Nije to nužno samo zbog vojnih invazija sa strane. A ono što je specifično, recimo, za prijašnja društva, zbog nižeg stupnja produktivnosti, ako bi došlo do jedne suše ili do nečega takvog, imao si naprosto kataklizme, ljudi su bili prisiljeni, ljudi su umirali.